Županjski Ličani prošle godine odlučili su osnovati udrugu s ciljem, kako nam je rekao predsjednik Andrija Matijević, očuvanje tradicije i običaja rodnoga kraja svojih predaka koji su davnih godina doselili iz Like i svili gnjezdo u ravnoj Slavoniji, pa tako i u Županji. Udruga broji 140 članova, među kojima su, ističe predsjednik Matijević, i oni koji nisu vezani uz Liku. Ime smo, dodao je, dali upravo po jednom od najpoznatijih Ličana koji je živio u Županji i počiva na županjskom groblju, junaku iz Like, Marijanu Matijeviću, kojega su po snazi poznavali svi, od Njujorka do Pekinga. Program udruge Ličana iznimno je bogat. Čuvanje lika i djela junaka iz Like Marijana Matijevića dio je programa, ali i humanitarni rad koji zauzima posebno mjesto, kao i hodočašća po svetištima u Lici. Upravo sutrašnji pastoralni posjet ličko-senjskog biskupa Mile Bogovića, župi Nikole Tavelića, vezan je uz humanitarnu akciju, a čiji je cilj prikupljanje novca za pomoć pri izgradnji crkve hrvatskih mučenika u Udbini. Misa koje će služiti naš gost, ličko-senjski biskup, monsignor dr. Mile Bogović. On će imati mise u 9:30 i u 11:30. Na oba dvije svete mise u milostinji moće svatko dati svoj prilog za izgradnju crkve hrvatskih mučenika u Udbini, koja je i zamišljena kao crkva svih hrvatskih mučenika, evo svih onih koji su svojim životom svjedočili na ovim prostorima za one ljudske i vjerničke vrednote. U akciju će se uključiti i udruga Hrvatska majka iz Županje. Da, hrvatske majke, to su isto hrvatski mučenici koji su dali svoje živote u Domovinskom ratu. One će osobno prikupiti materijalna sredstva, pa će one tom donacijom isto učestvovati u izgradnji crkve hrvatskih mučenika. Kako je najavljeno, ličko-senjskog biskupa Milu Bogovića, Županjci će zajedno s članovima udruge Ličana dočekati u ranim jutarnjim satima na samom ulazu u Županju, a odakle će hodočastiti do crkve Nikole Tavelića, gdje će se održati svete mise koje će predvoditi biskup Bogović. Pozivam ne samo sve Župljane, nego sve one koji bi se željeli susrest i na jedan duhovni način evo provesti jedno prije podne u ovom korizmenom vremenu s biskupom koji sigurno svojom pastirskom riječju ima što poručiti svima nama. Svi su pozvani, cijela Đakovačko-srijemska biskupija, svi oni ljudi dobre volje koji žele pomoći izgradnju crkve hrvatskih mučenika u Udbini su pozvani i dobrodošli. Između dviju misa biskup Bogović susreće se i sa županjskim gradonačelnikom Davorom Miličevićem. U humanitarnu akciju prikupljanja novca za izgradnju crkve u Udbini uključit će se, kako nam je rekao predsjednik udruge Ličana Andrija Matijević i grad Županja, a koliko će se novca izdvojiti, odlučit će vijećnici na jednoj od sjednica gradskog vijeća.